Imamo lagani plus od 964 dolara, međutim idem i danas uložiti 100 dolara. A gdje ću ih uložiti, pogledajte nakon 9 sekundi. Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kriptotema. Ako pratite kriptovalute i Kriptoteme da postanete subscriber, pravo je vrijeme, želim vam dobrodošlicu na kanal. Ovo je rubrika koja kasni nekoliko dana. Zašto kasnimo par dana, vjerojatno znate ako pratite ovaj kanal. U petak smo imali veliko okupljanje članova kanala u Poreču, družili smo se nekoliko dana i nismo baš bili sposobni za snimanje. Tako da vjerujem da nećete zamjeriti što snimamo danas sa zakašnjenjem, a onda nastavljamo opet iz tjedna u tjedan ćemo snimati. Ostalo nam je još 12 epizoda. Zato jer je plan ove rubrike 52 tjedna ulagati po 100 dolara, uložiti u godinu dana 5200 i onda to pustiti da vidimo kako će se ponašati u onome ludome bulu kad se ako jednom dogodi, da vidimo onda kome bi bilo isplativije, nekome ko je štedio novac u banci i stavljao svaki tjedan na štednju u banku 100 dolara ili da vidimo da li nam može i koliko nam može profita donijeti u jednoj ovakvoj situaciji. Sada ispada da smo otprilike, pa skoro, koliko je ovo, skoro 25%, nije loše. Ne znam koliko vam vaša banka daje kad čuvate u banci novac, nećemo se žaliti sa ovim što imamo ovdje, 4954 evo u ovom trenutku i ja sam si spremio pet kupovina ćemo danas odraditi, ali moram reći, ništa što sad gledate, nije financijski savjet, ništa nije kripto savjet, nije bilo, nije i neće, nije nagovor na kupovinu, zato jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik, kripto tržište je rizično. Sada bacamo na spot trading, imat ćemo nekih, mislim, pet kupovina. Standardno otvaramo sa Cardanom danas Cardano ću staviti 30 dolara. Lijepo razdoblje za Cardano u posljednje vrijeme, evo ja stavljam 30 dolara u Cardano i odmah se bacam na sljedeći, a to će biti XLM. 20 dolara ćemo staviti lagano u Stellar by XLM. Buy dvije kupovine od mogućih pet ljudi. Ovo sve radim na mjenjačnici Bybit. Ako nemate nalog na mjenjačnici Bybit, link za napraviti nalog vam se nalazi u opisu ovog videa, ali znate i sami da je uvijek preporuka da mjenjačnice koristite samo za mijenjanje, jer služe samo za mijenjanje. Svoje kriptovalute čuvajte na novčanicima. Evo i danas smo imali vijest, propala je još jedna mjenjačnica. Idemo dalje. Bitcoin. 30 dolara. Bitcoin by BTC. Prošlo. Idemo dalje. Ajmo malo linka. Dok ja kupujem link, napomena, u 8 sati večeras imamo live stream za članove kanala. 10 u link. Samo za članove kanala, zna trajati satima. Ako niste član, učlanite se, pridružite nam se. EGLD, stavit ćemo 10 dolara u EGLD, buy EGLD. Idemo pogledati stanje, 4947 u ovom trenutku, Bitcoin je tu najveća pozicija, onda naravno Cardano, velika očekivanja od Cardana, da ne bi vi sad pomislili puta milion i tako dalje, za mene je veliko očekivanje kad Cardano probije sa ovih svih cijena gdje je bio 1 dolar, to će biti vrhunska cijena za mene, čak za izlazak možda. ADA, Phantom, XLM, vjerujem u XLM da bi me mogao iznenaditi, onda imamo Link, nešto malo Ethereum, Matic, ICP, Algo, EGLD, Ape, XRP, malo Arbitruma i ovdje što ovo ne vidite, ovo ovdje da se makne vamo, evo ga, HBAR je ostao tu. Tako da, to je to što imamo za sada, ljudi, u 8 sati večera se vidimo u live streamu za članove, pogledajte još videa tu na kanalu, ako nemate novčanik, koristite Kriptoteme kod za 10% popusta na Tangem Wallet. Ako želite, naravno, Tangem 2/0 je u prodaji. Hvala vam najljepša i vidimo se uskoro.